način postići ako se učinu plaća sistemi uprava jedne predstavske isplate vidljivske odštete i nastavno na današnje odzajanske točke na sjednici vlade u atmosferu, hoće li biti jasno upravo više? Što se tiče INE, mi smo već donijeli odluku, dakle ja ću još jednom ponoviti, dakle, da sam ja pozvao odmah nakon izbijanja ove afere u INI na odgovornost cijelu upravu INE, posebice predsjednika uprave i mađarske i hrvatske članove na odgovornost, to naravno znači na ostavke. Prema tome, vidite i sami da je mađarska strana itekako dobro razumjela jasnoću poruke koju smo uputili, ne samo da je predsjednik uprave gospodin Fašimon dao ostavku, nego su i druga dva člana uprave podnijeli ostavke. Mi smo to isto tako očekivali od hrvatskih članova uprave. Ja smatram da bez obzira da li su oni odgovorni, da li su znali, da li nisu znali, da li su eventualno zaobiđeni sustavom donošenja odluka koji postoji na razini INE, taj čuveni lodo, da ovakva mega afera koja je nanijela ovakvu štetu samoj kompaniji, koja je nanijela veliku štetu naravno i vladi, koja je nanijela i političku i reputacijsku štetu konačnici svima nama, je dovoljno jasan razlog da se ta poruka koja dođe sa razine predsjednika vlade, ministra gospodarstva, treba i može razumjeti. Koji su njihovi razlozi, zašto oni to nisu učinili, to oni trebaju objasniti. Uostalom, ja moram priznati da sam itekako zatečen činjenicom da niko od njih se nije oglasio uopće ova četiri tjedna, što je po meni još gore. Dakle, imate mega aferu oko koje svi mi koji najmanje imamo doticaja s time, moramo nešto tumačiti i odgovoriti. Oni koji su dobili naše povjerenje na naš prijedlog da budu članovi uprave, o tome u zadnjih nekoliko tjedana nisu rekli ništa. Za mene je, bez obzira na sve, jedan diskvalifikatorni, ja bih rekao, element koji će biti razriješen ovoga tjedna na sjednici nadzornog odbora koji će poduzeti sve mjere, pa i uključivši ove koje su vezane za isplatu otpremnine. A kako to riješiti? To će objasniti nadzorni odbor. Ima rješenje. A znate već rješenje? Mislim da se može dogoditi da ne dobije otpremninu ili samo da se ono smanje? Može. Već 4 sata piše da njih troje bi ukupno dobili 4 milijuna kuna. Ne znam što piše ta novina. Imaš pitanje, Adizor? Što se tiče HERE, vlada je usvojila mišljenje, dakle, mišljenje je negativno, danas je otišlo i u konačnici rasprava će biti, čini mi se, u četvrtak ovog tjedna u Saboru. Sabor je taj koji je nadležan za imenovanje članova upravnog odbora HERE. Prema tome, da, većina će biti za promjene. I to već u četvrtak ide cijelo upravno? Ne, dakle, oni će biti na funkciji dok se ne izabere novo. Ne možete imati takvu instituciju bez ljudi koji vode. Ista stvar je sa članom uprave ime, dakle, dok jedni ne budu imenovani novi ovič koji su na dužnosti će obavljati tu dužnost do tada. Ali cijelo upravno vijeće će biti? Da. Kako će plan za plin za poduzetnike? To još uvijek čekamo, na razini Europske unije se još nije dogovorilo ništa. Kad poduzetnici mogu očekivati da će sljedeći smjer pomoći? Gledajte, mi smo vrlo jasno komunicirali kada smo predstavili naš veliki jesenski paket mjera, podsjećam, to je drugi paket mjera nakon onog prvog od 5 milijardi kuna iz proljeća ove godine, koji je, kao što ste vidjeli, bio tako pažljivo koncipiran da je praktički učinio ono što je trebao, a to je da osigurao transfere, socijalne transfere onima koji su najugroženiji, pomogao je baš onima koji bi najviše osjetili energetsku krizu. Ovaj paket je puno izdašniji, puno veći, s obzirom na razmjere krize i inflatorne pritiske. Mislim da on ima dva karaktera, jedan je pomoć u, možemo to reći, smanjivanju troškova rasta energenata, rasta cijena energenata. Drugi je pomoć više antiinflacijska građanima i posebno nekim ciljnim skupinama poput umirovljenika, poljoprivrednika, ribara, nezaposlenih i tako dalje, zaposlenih u konačnici. Dakle, mi nismo nikoga tu izostavili, mislim da smo bili izrazito pravedni. Kada je riječ o plinu, mi smo i tada rekli da ovdje moramo tražiti europsko rješenje. Dakle, ovdje bez nekog jedinstvenog europskog rješenja nije jednostavno na nacionalnoj razini naći rješenje kao što smo ga našli za struju, gdje smo vrlo jasno rekli da će najveća elektroenergetska kompanija, to je državna kompanija HEP, podnijeti teret, što u ovakvim okolnostima je prirodno i normalno, i zato je dobro da je ona u 100% državnom vlasništvu i okolnostima i da možemo
naći rješenja koje idu na korist i građanima i cijelom ovom javnom, nejavnom sektoru, dakle od dječjih vrtića, škola, bolnica, fakulteta, vjerskih zajednica itd. Mislim da smo pokrili sve što se moglo pokriti, a ovo na plinu ministri energetike imaju ponovno krajem rujna sastanak gdje ćemo se zalagati za jedno zajedničko rješenje. Vidite da se ide u dva smjera. Jedan je smjer o tome da se reducira potrošnja, pa time onda su manji troškovi. A s druge strane, postoje mnoge zemlje, među kojima bila je Hrvatska, koji se zalažu za ograničenje cijene plina, što je po meni dugoročno najbolje rješenje, naravno, a da to podrazumijeva i dogovore sa onima odakle se plin nabavlja, a da to nije nužno samo iz Rusije. Prema tome, tu ćemo tražiti zajedničko evropsko rješenje, to ja mislim našim gospodarstvenicima itekako jasno. Oni jako, jako dobro znaju, velika većina njih, što znači ovakav paket od prije nekoliko dana koji mi je omogućio cijene struje u odnosu na ugovore koje su oni već bili u poziciji da sklapaju po puno, puno povoljnijoj cijeni nego što bi to bilo, a da paketa nije bilo.